Serbu zdravu i slušatelji, dobrodošli u 22. epizodu podcasta Peli Zagreb grad. S je danas operna pjevačica i glumica, umjetnička direktorica kazališta Mala Sena. Upoznajte Vugu Mariju Šimić. Draga Buga, dobrodošao u naš podcast. Hvala, još bolje vas našla. <laughs> Evo, često prenosimo vijesti li, iz male scene, pa mislim da je konkretno došao napokon red da i tebe ugosti Pa ajde napokon! <laughs> Kako si nam? dobro? <laughs> dobro, dobro, ide. Došlo projeće, ide to, Dan kad obučem kožnu jaknu i starke, iako da, da. nisam u njima, to, to je taj prvi dan. <laughs> je, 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 dobro. Evo, posljednjih nekoliko mjeseci često puniš ove medijske stupce, što sa nagradom, što sa evo, nedavnom jeli, dijagnozom ADHD-a. Pa bih voljela da krenemo sa samom nagradom mm -hmm. e, e, Hrvatskog glumišta. Istaknula se u više navrata kolika ti je ta zapravo nagrada važna. E, super mi je zapravo kako si praktički e, toliko svjesna činjenica jeli, da će mediji ipak ubrati ono kako si izgledala, da je to sasvim u redu kao javna ličnost. Što što nisam baš vidjela često, zato kažem to mi je jako, jako drago. E, ali me zanima ono konkretno što si i sama rekla da bi voljela da su malo više ipak pridali pažnju tvoj, sa, tvoj sami govor uh -huh. na to pa da, mislim da je, malo su me šokirali kad su rekli imaš 30 sekundi. Ja sam se pripremila dvije, na dvije minute kak je inače, ali to malo je vrijeme prijenosa skratilo to cijelo stvar. Dobro, ok, što je bitno? Jer ipak mene je mama učila cijeli život. Odmah ono što je bitno, mora ono iskoristi priliku. A, tako da bilo mi je važno napomenuti da pričate to kazali što za djecu i, i volim koristiti svaku šancu da pričam o tome. A, često čujem i od kolega, on dobro, desiti se, on kao, joj, kak ti je slatka predstavica ili te neke pa dobro, ne treba vama za predstavu za djecu, ne znam koliko novaca, ali joj neš ti. Um, tako da i, i kod publike gdje ljudi kao pa dobro ostavim dijete na predstavi pa ja idem. ne Ili znam mi se desiti, ono dođu roditelji s djecom, stavi ih u prvi red i onda iza na mobitelima. Mislim da je još uvijek taj neki, što ja razumijem jer nema zapravo te svijesti o snagzi i o važnosti kazališta za djecu. Što je ono moj poziv i vidim već godinama koliko to zapravo i čitam naravno o tome koliko to utječe na djecu. Onda mi je bilo važno, ok imam 30 sekundi da idem iskoristiti da onak možda nekom upalim lampicu i zato mi je hvala što ste ga spomenuli, ovoga što ste ga spomenuli. Da, pa ću, ja sam nekako dovoljno vremena da o tom. <laughs> da, tako da mi je to bilo ono, i osvijestiti, ja mislim i u struci. Malo imam osjećaj da je dalje na, na akademijama se ne spominje kazalište za djecu. Nema, evo sad u Osijeku se otvara opet za lutkarstvo, nema za kazalište za djecu. E, glumci nemaju bar modul kazališta za djecu. Kod nas je taj kazalište za djecu nekako onako bačeno sa strane. A dobro, djeca mogu sve gledat. Ja uvijek kažem da mogu sve gledat, ali ne, ne trebaju. Treba. <laughs> Tako da um, to mi je nekako, pogotovo kad vidim kako se vani radi kazalište za djecu i koliko je vani to užasno se pazi na to kazalište za djecu. Onda sam nekako ja to shvatila kao svoju misiju da ovoga malo podigrem razinu svijesti. I definitivno radiš na toj misiji. Pa evo koji su konkretno usporedila si sada da je vani to puno razvijenije. Na koji način oni uspijevaju to nekako približiti samo i, i samo struci i samo... Je li pa varo? oni su, ja se jako gledam na Dansku, Švedsku, one su tu jako, jako napredni, ajmo reći. Um, mislim, oni sad već imaju predstave za trudnice, ono za bebe u trbuhu. Ja, mi, sad, mi, smo, sad radili predstavu za bebe od tri mjeseca i dalje su ljudi ona. kaj je to, kak, mislim, ima ljudi koji me, ja, to je jako zanimljivo, ima ljudi koji su još uvijek jako skeptični. Ja, još, mi smo još uvijek zapravo u toj fazi Evo baš sam danas imamo predstavu sad ovaj vikend i ljudi me zovu, znate, moje dijete ima 18 mjeseci, on ne može sjediti. Rekao, gospođe, ja ne očekujem da vaše uh -huh. dijete sjedi cijelo vrijeme, to nije poanta. Aha, aha, smije hodat, pa naravno da svi, mislim, ko očekuje dijete od 18 mjeseci da sjedi na miru, ne? Tako da smo još uvijek tu u toj, zapravo educiramo se svi zajedno kako uopće funkcionira to kazalište za djecu. Um, oni su jako, um, mani su već zaista napredni što se tiče te tehnologije imerzivnosti, prihvaćanja neverbalnih predstava, interaktivnih predstava, to što sam ja vidjela vani, mislim, fascinantno. I jako su se odmakli od ovih nekakvih Disney bajki i tako dalje. Bave se bajkama i vani, ali ne na ovaj način gdje zapravo mi kopiramo i dalje crtiće i nekako se više baziramo na vizualnom izgledu predstava, uh, puno manje na asocijacijama, što je djeci jako važno. Zapravo mislimo da djeca, uh, po onom što, mislim ja još uvijek isto učim, pa ti je nekak na prvu kao malim bebama samo da se stalno nešto događa, da je sve veselo i da se sve... Ali ne, vi kad gledate fokus malih, pogotovo malih beba, što sad učimo u ovoj predstavi Nina za bebe od tri mjeseca, oni su jako spori. I to se mora biti jako sporo, da oni uhvate sva... Da, mora se mijenjati, naravno, ali ja tek sad ono nakon što tri godine sad glumim za bebe, shvaćam da mora ono otvaranje kofera svako mora biti ono, na... a ne, o, evo ti kofer, ajmo sad ovo, o, ajmo sad ovo. zapravo mislim da još uvijek, mislim da su vani puno više osvješteni da kad rade predstave za bebe ne razmišljaju iz perspektive odrasle osobe. I što mi mislimo da bi djeca mogla percipirati ili ne. Tu se još uvijek ja srećem sa odraslima koje, joj, on vam je premali ili znate, ma nije on, mislim da nije baš kužio jer je hodao. Mm, joj, ne. Jer onda im se, pisali su nam roditelji, joj, znate, bili smo na predstavi, priča o vodi. Bili smo na predstavi gdje ono, sin mi je hodio okolo, nisam ja, mislim da je bilo prerano, dok na večer nije sjeo u kadu. Mhm. Mm I počeo raditi, ali nije, mislim, vidi se da je iz predstavi govorio gumac, gumac, gumac i počeo ponašati predstavu. Vi ne znate šta njima ostane u glavi i, mi, i ta zapravo moramo se svi, moramo raditi na tome, pogotovo za kazalište za djecu, da se odkačimo od te, oni moraju znati prepričati predstavu. Mislim, naše, neke naše predstave nemaju radnju jer nije to poanta. Tako da imamo još, mislim, da prvo to prebacit se u to da shvaćanje da njihov mozak funkcionira drugačije od našeg odraslog i ne očekivat nego biti s njima. Mislim da to moramo prvo napraviti taj veliki svić. Uh, pa, fascinantno mi je ovo kako, uh, kako, i rekla si u par navrata da su te bebe, znači govorimo o od djecu od 3 do 18 mjeseci. Tako je, da. Uh, kako su tako roditelji rodit rodit reagirali da su, da su djeca zapravo bilo potpuno fokusirana, što je ono fascinantno. Da. bi inače ne znam. Imali smo čak jednu predstavu, jedna beba prvi put prohoda, odnosno prvi put napravila korak što je bilo wow. Mislim da je roditeljima, ono što je jako meni važno, u uh, kazalištu pogotovo za bebe, ali i za djecu, to mora biti kolektivno iskustvo. Znači, nemojte doći u kazalište za djecu, ostaviti dijete da gleda i mm -hmm. to nema veze sa mnom. Jer nakon predstave je ono što je najvažniji trenutak kad će vaše dijete sama podijeliti što je vidjelo i vi ćete to moći iskoristiti kao roditelj ili za igru ili za razgovor o životu, o nečemu, nemam pojma i shvatiti kako vaše dijete percipira svijet. Zato je taj ninabu je nemoguće da roditelji ostanu naravno isključeni i Prvo je i cilj je bio i dati mladim roditeljima, pogotovo ako si im je prva beba, kad beba ima pet mjeseci. Mislim, nemam još uvijek svoje dijete, ali imam dovoljno prijateljica da znam da je tih prvih šest mjeseci ono kaj se događa. Samo im dat 35 minuta da onak si, uh, ovak, doslovno da se odmore. A drugo, da vide svoje dijete u jednom drugom okruženju i roditelji nam redovno budu ja sam u šoku, ja nisam mislila da će se ovo dogoditi, kako on to prati, kako on komunicira s drugim ljudima, kako on reagira, ono, vide svoje dijete u nekom drugom svjetlu i to im je wow. Tako da samo se treba otvoriti prvo na to da to uopće moguće. I divno mi je recimo s Ninabom, to kako je Irma Unušić, koja je autorica predstave, zamislila. Uvijek nam ostanu još bar pol sata nakon predstave, jer onda stavimo prostor da mame odrasli sa svojim bebama budu u prostoru, osjećaju se sigurno kako oni to žele i to mi je zapravo najdraži dio kad predstava završi. Evo konkretno, je li u tom slučaju nekako teže nasmijati tu djecu ili, je, ili ih napravi da reakcija bude ono... Pa mislim Što da je tu... Što od svega? Baš da, mislim, dje... da je, od mala djeca djeca. mislim da je tu zapravo ta naša kazališta za djecu još uvijek pokušava nasmijati djecu. Uh -huh. I kao samo nek se oni smiju da budu sretni. I tu je zapravo, ja mislim, kvaka. Jer... Zašto? Zašto bi se djeca morala stalno smijati u kazalištu? Da, da, da. Mislim, oni imaju i sve druge emocije koje isto tako moraju spoznat. Kao izbjegavamo strahu u kazalištu. Ok, jedno je kad dođe Vuk djetet od dvije godine. O, mislim, nećeš to ići djetetu raditi. Mene znaju ljudi pitati, je li ima Vuka? reko pa nismo ludi za djetet od dvije godine da Vuka na predstavu. Mislim, pa ne. Ali, a drugo je taj da osjete uzbuđenje, da osjete i druge emocije, prihvate ih jer ih u kazalištu lakše procesuiraju nego u stvarnom životu. Zato je kazalište fantastičan alat zapravo za kognitivni razvoj djeteta. Ovoga, najteže od svega im je zadržati pažnju mm -hmm. kojeg, s kojom god emocijom. Ali kod djece je to, ako vi niste unutra, ako vi fejkate, uh, vrlo vas brzo izgube. Znači, odnosno vi njih izgubite. Mm -hmm ili ako sam ja, ako nisam tu, ako njih ne osjećam, jer ja svaku predstavu prilagođavam. Svaki put, to mi je super, jer nijedna predstava nije ista. Jedno dijete malo reagira više na glasnije zvukove. Ovom djetetu više treba ovoga. I vi cijelo vrijeme morate imati ovak, ko, di mi ovo dijete mi mozak, dolazi stalno, ne. dobro, znači moram cijelo vrijeme držati ovu stranu da mi ne dolazi. Znači cijelo vrijeme morate, i ako niste s njima, gotovo. I tu je zapravo najteže. Da, baš kad smo sad pričali o, o samo emociji sreće, to je isto kao kad djete plače i šta će šta yeah, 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 ajde samo da budeš ali ne dopušta mu da bude niti ljut, niti ranji, niti bilo koju drugu emociju. E, rekla si u više navrata da zapravo želiš da mala scena bude, jer s vremenom se izgradi na samo kazalište za adolescente. Da. U biti da bude prvo tako da. kazalište za, u cijeloj Hrvatskoj. Pa evo, na, koj, na kojem se tragu? Pa da, mislim da je tu s druge strane s adolescentima problem da se uglavnom rade lektire. Uh -huh. Kad ide u teenageri u kazalište, onda ideš gledat, ne znam, sad ću bubnut, ima sigurno predstava, ali ono nije da neko kritiziram, nego zločini kazu odvešćeš u kazalište da pogledaju lektire. Mislim, meni je to bilo dosadno, koja sam voljela kazalište od ranih nogu i nije me se uopće ticalo. Uh, mi imamo jednu predstavu za dosljednice koja ima veze s lektirom, ali nije odabrana jer je lektira. Ali ono što je moje želje je da će raditi to kazalište za mlade koje ih se tiče, koje će njih potaknuti na razmišljanje. Nama se recimo dogodilo na predstavi Huligan. Prvi put smo valjda čuli da dečki utišavaju cure na predstavi. To je bilo Kaj se događa? <laughs> Mislim do toga da onda mladi koji gledaju tu predstavu dodaju zapravo fiktivan lik na Instagramu, pitaju ga za savjete, ljubavne savjete, savjete u školi i Tim mladima mislim, da je ta pubertet toliko, pro... mislim, to je strašno. Meni je, pogotovo sad, kad ga gledam izvana, kad vidim te mlade, kad vidim, imam sestrično, ki je mama pubertetlija, ki je, je super pubertetlija, ampak dalje so vsi izgubljeni, ker ne znamo kaj bi s njim, ne znamo kaj bi s nama, a on je divan. Tako da mislim da je to opet kazalište može biti jedno sredstvo komunikacije između odraslih i mladih, ali mladima pokazat jer u tom razdoblju je jako teško shvatiti uzrok i posljedicu, odnosno razmišljati dugoročno. Ja sam sad ljuta na tebe i sad ću ti razbiti auto. Neću razmišljati o tome za kaj će se desiti tako ja razbijem na taj auto jer tak, tak ide. Ali ako mi to pokažete na sceni, mm -hmm, otvaraju se vidici koji što je dokazano koji jednostavno aha vidim to iz jedne druge perspektive pa razmislit ću nama se to desilo na jednoj predstavi tog istog huligana mm -hmm. nam je došao jedan dečko koji nije uopće htio doći na predstavu i došao je na predstavu i nakon predstave ostaoš razgovarati pol sata sa glumcem ono u šavovima ono baš se vidi da je ono huligan najmoreć. reći i on je bio užasno impresioniran, ali je podijelio svoju životnu priču sa potpunim strancem. Imao je potrebu i rekao mi, ok, nakon ovog, pa kad bi možda mož, nešto morao promijeniti u životu. To kazalište može, ali moramo mu pristupiti sa, ok, nećem, pokazat ću vam lektiru na sceni. Mm -hmm. Mislim, da, može lektira biti super korisna, ali mladima treba neko da ih razumije, mladima treba netko ko će im na sceni pokazati njihov život i reći ej, nisi sam jer svi smo brijali da smo sami. Ja koja uopće nisam jela problematični pubertet, sam bila oh, mene niko ne razumije, jo, moj roditelj, ja. Mislim, i svaki problem ti je najveći problem no, na svijetu. A kamoli ne nekom ko možda ima neku težu situaciju u životu. I onda dođu u kazalište, okay, ok, možda nisam sam, ok, ako o ovom progovorim, možda će mi biti lakše. ok, nakon predstave možda mogu reći mami ili će meni mama reći i da se roditelji vide u drugoj sa druge strane pocijete se. Kaj to znači imati 16 godina? Mislim katastrofa ono. Tako da zato mislim da, da smo tu i još uvijek isto. Slabi ima sad ima još drugi kazališta, nismo mi jedini koji rade predstave za tu dob koje nisu, koje jesu društveno angažirane, koje jesu suvremene. Ali mislim da tu imamo još jako puno posla i jako puno prostora za rast. Naravno, sve me ovo posjeća na same, na sama tipa gostujuća, gostujuća predavanja u raznim srednjim školama. Meni su to osobno bila ono, top kad mi neko dođe, neki, ne znam, dovodili su na sportaše, no, mm. im se, o toj dobi i slično. Uvijek je to bilo fascinantno. Ja je sad imam isto nekakvu priliku otići u tu srednju školu, no, razmišljam, joj, što da ja njima kažem kako, kako se povezati s njima e, želim dati ono najbolje što meni nikad niko nije imao priliku dati ono jedva sam čekala čuti nešto takvo e, pa vjerujem da je i, i sa kazalištem ista stvar e, ono što me zanima spomenula sam jednom prilikom da bi možda trebalo možda izregulirati taj, te same posjete što mislim normalno djeca idu u kazalištu u sklopu jeli, kurikula u osnovnim i srednjim školama ali to nitko da kažem ne nagleda. Da, to je jedna jako senzitivna tema. Imala sam čak dosta rasprava sa baš profesorima i učiteljima koji su bili ko će nama reći šta da mi gledamo. Um, kao ima i dobrih amaterskih predstava. Ima, da, ali da li bi vi nekom, nekom čovjeku koji jako dobro evo, može prepričati povijest, da li da prede u školi? Pa vjerojatno ne bi. Um, I postoje prvo i osnovno imamo očevitnik kazališta koji nažalost mislim da je jako se ne iskorištava. Bila je jako dobra inicijativa koja je zapravo, neću reći podbacila, ali je jako underused na, na engleskom, ne znam kak bi rekla na hrvatskom. Um, tako da problem je tu jer mi, mi unutar naš skazali se nismo još uspjeli dogovoriti i jedini što se tiče nekakve regulacije tržišta i vezano i za naravno za cijene, ali i za kvalitetu. Sada mi je to umjetnost je uvijek... Ko će reći da je neko nešto dobro? Da. Kao, to je pitanje estetike, jel? I subjektivno je. Umjetnost je uvijek subjektivna. Mm. Hvala Bogu, sad, mislim, postoje s razlogom i fakulteti, postoje neke objektivni, nekakvi objektivni parametri koji bi se mogli regulirati pa kao bi mogli prvo i osnovno nešto vidjeti da li nešto je ili nije dobro ili loše. Postoji, objektivno samo mi od tog jako bježimo. Tako da mislim da je naše tržište ka moramo reći tržište. Jako meni puno ljudi kolega kaže kako možeš reći da je ovo posao i kako možeš reći da je nama publika klijent. Jer prodajemo Realno predstave je. za novce. Ili ćemo raditi besplatno, pa ćemo reći mi se bavimo umjetnošću, to nije posao, pa ćemo raditi besplatno. Ako nešto prodajemo za novce, to je posao i to je biznis i to je tržište. A, tako da je dosta neregulirano i tu imamo još uvijek problema. Ima, naravno, imamo divne suradnike i u obrazovnim institucijama koji razumiju i koji paze na te stvari, ima, ali naravno ima ljudi koji nemaju pojma, ne znaju da uopće postoji očevidni kazališta, ne znaju da postoji, da je moguće da im se netko uopće javi koja je zapravo neka amaterska skupina koja je napravila predstavu iz entuzijazma. Ne znaju uopće te razlike, a i mi s naše strane nismo dovoljno izašli da bi educirali. Tako da ta komunikacija, tu moramo raditi, a ja mislim se još oba dvije strane i ima prostora i mislim da se može uh -huh. ima prostora u svemu ovo me jako podsjetilo na uh, jednu stvar koju se stakla prilikom svog ostavanja na točkom radiju. čini mi se uh, kada je li u glumci izađu sa fakulteta oni obično ne znaju gdje kamo u kojem, u kojem smjeru poći imaju Tupi. puno ideja a ne znaju kako ih realizirati sama si rekla da ti je tu veliku pomoć uh, veliku ulogu zapravo odigrala tvoja majka Vitomira lončar uh, zajedno ste so pokrenula jednu platformu Uh, o kojoj nam ti reći evo, nešto malo više. <laughs> Može, vrlo <to> rado. <laughs> da, znači zove se Vestals. Uh, ime je, ima tri u sebi kao lifelong learning, uh -huh. cijelo životno učenje. A Vestals su zapravo bile uh, svećenice koje su državale vječnu vatru. Da, i to je nama to zapravo održava, taj je entuzijazam. jer kad izađeš svak sa sve želiš i sve imaš ideje, sebi ti. I onda te sistem onak pff, ubija. Mi želimo držati tu vatru na početku. Da, problem mi je zapravo, što sam ja doživjela nakon izlaska sa fakulteta, da živiš u jednom rozom balonu. I na fakultetu se fokusiraš na svoje umjetničke vještine, u mom slučaju pjevanje, znači gluma, e, samo glazba, glazba, učim note, pjevam, koncert i ovo ono. I onda izađeš u pravi svijet i onda dobiš ugovor pred sebe i nemaš pojma kaj bi, kaj bi ti sad trebao čitati u tom ugovoru. Nemaš pojma da bi ti taj ugovor trebao spremiti, recimo, za jednog dana. Susrela mm -hmm. sam se s kolegama koji meni kažu, a joj pa ne znam ja gdje je meni ugovor. I onak, kako kak to misliš, ne znaš. Doslovno do toga da su mi kolege slali, kao, kad, smo, kad su bile ove potpore za u samostalne umjetnike, onda sam ja to nešto koordinirala i dobijem nepotpisan ugovor. I rekao, ali ti znaš da to ne vrijedi. Kak? Pa nisi potpisao ugovor. Te neke ono osnove, <laughs> osnova, jer mi se bavimo umjetnošću. I tu sam ja zapravo vidjela jednu veliku rupu i među svojim kolegama, jer su mene svi počeli zvati, a ja nemam pojma. Mislim, ja znam preko mame, ali ja isto tek učim i zapravo pol tog ne znam. A onda oni još manje znaju i shvatila sam da imam ogromnu rupu i kao ok, ako me nije faks naučio pa naučit će me neko drugi. Sva sreća da je moja mama, mislim, valjda najstručnija osoba u Hrvatskoj za cijelo to područje i rekla sam, gle mama, Ajde, moraš, moraš, nema ko, moraš. I mislim da će to užasno puno koristiti. Evo krenuo je taj tečaj, imamo sad već i prve polaznike koje su, u žuno, otvaraju se svijetovi. Jer pogotovo to imaš ideju i sad kaj? Evo otvorila sam obitničku organizaciju. Super. Ili imaš računovodstvo? Ne. Jesi zapisala, jesi izdala račun kad si prodala kartu? Kakav račun? Kaj se to mora? I onda dođe porezna i onda, ili ono, plaćam s karticom. Pa ili uzimaš jer jedan. Kao je jedan. I onda ti dođe porezna i kao, pa ne, ja sam plaću, si kart. Mislim, to su situacije koje su iz života jer ljudi ne znaju. I onda kao, joj, umjetnici su zgubljeni. Da, jer ih niko ništa nije naučio. Jer se ne bavimo i operativnim dijelom posla, a moramo se s njim baviti. Isto kao što ja uvijek kažem, ja to odgovorno tvrdim, da bi svaki glum, glumci, uh -huh. svaki umjetnik, prvo nakon faksa dvije godine trebao provesti na nezavisnoj sceni. I tek onda mogu dobiti bilo kakvu vrstu zaposlenja. Jer ff, ti na terenu, to je ko hitna za to meni i moji frendovi kada su završili medicinu. Prvo ideš na hitnu da sve naučiš, onda možeš dalje. Tak je nezavisna scena. Da znaš kaj znači biti rekviziter, da znaš kaj znači postaviti svjetlo. I onda kad dođeš u HNK, znaš cijeni tog tehničara koji ti postavi svjetlo da ti, hvala Bogu, ne moraš. Tako da stvori se taj jedan rozi balon i ja se nadam da ću ga ff, Oh Razbit na korist svih nas, jer nikom ne koristi da smo, a, mi smo umjetnici, a, ba, računi, nema veze. Kom to koristi? Apsolutno nikom i onda nam se sustav cijeli raspadne. I onda dođe Covid, di smo? Ni znamo koliko umjetnika imamo, ni znamo treba priložiti novce, joj pa ja sam primo ruke na keš pa kako si primo ruke Pa sad ne moreš dobiti potporu kad nisi, kad si ilegalno radio. To su sve neki ti koji kao, pa joj, i to nemremo tak. Svakako ja bih tu povukla pa paralelu, to je tako sa svime. Svi izađu s fakulteta, ne znam razliku između bruto, neto, plaće, Joj. Uh, ne znam, uh, virmane, gluposti, ono, šta god, nešto što je sasvim doslovno što ti treba svaki dan. Da, imamo ogroman get. Rupo, I onda je šteta jer umjesto da izađemo spremni da, da, da. na to da, da, i da, da, znamo da, da, da. sve, pa onda možemo raditi umjetnost, ti prvo tri godine izgubiš... U, u, čekaj, kaj je ovo pravi život, kaj to znači? Umjesto da si odmah izašao bio spreman i mogu ići dalje raditi svoj posao. A jako mislim da se tu pogotovo u umjetnosti, jako ljudi boje kao, jo administracija obija kreativnost. Ja sam to mislila dok nisam preuzela firmu i shvatila ako ja nemam čistu bazu i administraciju, ja nemam kreativnost. Jer se pogubim uh -huh. u papirima. Ako ti imaš čiste sisteme, ako ti znaš kaj radiš, imaš novaca za ovo, imaš novaca za ovo, sve, onda, brate, možemo raditi umjesto to koliko hoćeš. Jer nema što ne uzimati za ne uzimati taj prostor u mozgu uopće. I zato je nas to vestalo. Si. Nadam se da će, radimo na tome, friški smo, ali nadam se da će što više ljudi tam se priključiti i naučiti te osnovne vještine da onda stvarno možemo raditi. Bilo bi pušen. Da. <laughs> to je moj <malo> kratki komentar. <laughs> pa evo za one koje su onako malo van industrije, industrija, vjerojatno će gledati ovaj podcast, što konkretno znači biti umjetnička direktorica? Koji je to cijeli mm -hmm. aktivnost? aktivnosti se ti baviš? Uh, pa evo, ja, ja, trenutno sam u poziciji zapravo radim i ovaj administrativni dio, ajmo reći poslovni direktor. Uh, umjetnički ravnatelj kazališta znači bira repertoar. Ja odabirem predstave koje ćemo raditi naslove za sljedeće tri godine, suradnike s kojima ćemo raditi u budućnosti, evo sad kad i korora prođe, znači putovat, gledat što drugi ljudi vani rade, ići na nekakve njihove radionice, tečeve, pa to dovesti u Hrvatsku. Znači sve ovo što se tiče nekakvog umjetničkog rada i rasta male scene, to je moj osnovni posao. Uh -huh. I vidjeti ono, koju predstavu skidamo, koju stavljamo, koju, na koji ćemo staviti fokus. I tako da, znači marketing, sve ove kreativne stvari. Ali zapravo, da, kazalište s jedne strane je biznis, znači imamo izvještaj, tablice, statistika, prodaja i to, ali je glavni dio taj koja nam je estetika, koja je naša strategija. Dala, no onda me ljudi zove, evo imala sam neki dan poziv. Jo, imam ti predstavu, ali nemam dipa, jel bi se to tebi uklopilo? Ja pitam kakva je vrsta, o čem se radi sve. Ne, Mm -hmm. Ne zato što mi se ne sviđa, nego se ne uklapa u naš put. Znači, to je moj nekakav prvo ja moram odluditi uopće u kojem smjeru idemo, e, koje estetike želimo njegovati, za koju publiku i onda u, u sklopu s tim da birem kakve predstave ćemo raditi, zovem da li ćemo raditi neki novi tekst ili će, ja nađem tekst pa evo radit ćemo taj tekst. Znači, zapravo to neko ta, na taj način usmjeravanje estetike kazališta. Mm -hmm. Evo konkretno, na primjeru imali ste sada, to, imate još uvijek suradnjali sa Muzejom Gradom Zagreba mm -hmm. koji je ponudio odnosno vi ste pronašli prostor, evo konkretan primjer na kojem možemo <laughs> da. Uh, vidjeti kako je to sve izgledalo. Uh, u kojem se trenutku uopće došao do ideje, op, sad bi mala scena mogla u ovom prostoru izvoditi svoje predstave. Kako su oni to prihvatili? Kako to uopće riješite s neke pravne strane? Kako to sve izgleda? Pa evo, ja sam im jako zahvalna jer su nas primili odmah. Ne sjećam se više čija to ideja bila, vjerojatno moje mame. Ali ovoga, oh to, mislim, to je super jer mi u familiji smo svi ne, mala se na nama život, pa onda brainstormamo stalno. Samo im, ono, kad neko ima ideju, onda mi nadogradimo pa više ne znam čija je ideja. E, kako smo imali žutu naljepnicu nakon potresa i sad šta, a, hoćeš raditi, mislim, želim raditi, Mora, a moraš biti još vani zbog covida i sve. A oni su nam susjedi praktično. Zašto ne? I oni su jako nas čekali otvorenih ruku. I onda smo bili ok, a uzvrat ćemo napraviti predstavu u sradnje s vama. To je isto bilo logično jer je nama imamo istu ciljanu skupinu. Školama je to super jer dođu u muzej pogledaju pre, i odmah pogledaju predstavu. Ne moraju se seliti iz muzeja u kazalište, gubiti vrijeme. Dobe muzej i kazalište je u jednom i idemo dalje. I to je zapravo ispala super ideja. Ovoga. Tako da nekako ono, ja, mi smo se njima javili, oni su nas prihvatili na sastanak, ja sam im izložila ideju. To smo se dogovorili, složi se naravno ugovor, uvjeti kako to funkcionira, šta dobe oni, šta dobijemo mi, kako ćemo s kartama, to smo se sve ispregovarali i ovoga, i to je to. Tako da nije to tako komplicirano kad znaš što trebaš i kako radiš, a zapravo je jedna jako divna suradnja. Evo sad pripremamo novu predstavu za njih i mislim da je jedna suradnja koja je tek počela i koja može jako puno doprinijeti zapravo razvoju općenito i muzejske kulture i kazališne. I pogotovo predstava u takvom jednom drugačijem ambijentu je jako zanimljiva. Ja sam zapravo prije igrala u podrumu. U njihovom gdje je čelije i neke ono statue. to je baš ono super scenografija, ono besplatna. Tako da je to super ispala suradnja i ja sam im jako zahvala da su bili tako otvoreni da su nas primili a, a ti si zapravo, vjerojatno to veliki broj ljudi zna, ali zapravo operna pjevačica Da. I baviš se glumom i svim živim ono, kidam kapu. A, što je s operom? A, na koji način nekako to još uvijek približiti? Ovdje nam je gostovala u petoj, čini mi se, epizodi Barbara Suhodolčan mm -hmm. i razgovarali smo na koji način približiti tu operu koja još uvijek, barem po meni, u nekakvom, što ja znam, obično, shvaćanje, još uvijek ima taj neki jaz između publike i, i samih glumaca. Pa evo ja, zapravo mi smo sad pokrenuli u mali sceni ciklus koncerata koji se zove Klasika na glavačke gdje sve predrasude, ispitivali smo ljude, baš smo napravili jedno istraživanje i sve predrasude koje ljudi imaju u operi i otvaramo. Otvaramo raspravu, režira cijeli ciklus Ivano Žegović koji mrzi operu. Pitajte njega, on, ja, ja to ne volim. I to je idealno da te režira nekog za sebe. On režira zapravo taj ciklus da sebi pokuša pomoć, što mislim da je važno isto što smo pričali o kazalištu za djecu. Ne raditi predstavu iz svoje perspektive, nego iz perspektive osobe za koju je radiš. E, mislim da je, ima tu sad jako puno smjerova, ali u operi za mene stalno pokušavamo te tehnologije, pa sad ne znam, Rigoletto, sa mobitelima, pa ne znam da li je to pravi smjer, iskreno. E, ono što ja mislim je više ja recimo na TikToku pjevam jako puno i radim tak smiješne videe zapravo na svoj račun i to je ljudima show, oni mene pitaju stalno nešto o tom pjevanju i komentiraju mi, smiju se sa mnom. E, mislim da prvo moramo mi kao operni pjevači napraviti nekoliko stvari. Prvo je pokazati silni posao koji to ide. Svi znaju koliko baletani se trude, svi znaju kako izgledaju baletanske noge nakon jednog baleta, kako je to krva posao i svi se tome dive. Nitko ne zna koliko operni pjevači rade i kako to izgleda. Koliko mi puta moramo ponoviti jednu notu da bi ona sjela možda 80% na izvedbi kak nam je ispalo na vježbanju. Jer mi to ne dijelimo, mi tom ne pričamo jer su operni pjevači samo da me niko ne čuje dok nije dovoljno dobro. Uh -huh. I tu je prva greška jer ljudi nemaju pojma nešti pjevat, Pitajte mog tatu pa to si mogu. Uuu, evo ja pjevam. Da, super, ja bi rekao sajnu boltu, pa je to ti i ja mogu, pa ne bi. Jer pjevanje je sport, to su mišići koji se treniraju. I to prvo, ljudi uopće nisu svjesni. Kad im to kažeš, onda su svi, stvarno, pa kako? pa, pa toliko treba. Pa Jer su svi kao, pa kaj, to to moraš studirati pet godina, pa kaj radiš pet godina na faksu, ne? Tako da prvo, uopće, otvaranje tog svijeta da ljudi vide kaj je iza. A drugo je, uh, ja osobno mislim da se cijeli operni svijet previše fokusirao sam na sebe. Iako smo postali obsjednuti sa kak zvučimo, naravno jer je to baza, kak zvučimo svoja tehnika ovo ono, da smo malo zaboravili, meni se čini, um, nek me neko slobodno uh, demantira, odnosno uh, mi kontrira ako želi. Zaboravili smo da je opera glazbeno scenska umjetnost. Pa je onda malo ta gluma jadna u toj operi, jako pati. Meni su ljudi rekli, opisala si operno pjevanje, a kaj je s glumom? ja rekao, a opere nema bez glume, znaš, kao, tak bi trebalo bit. Uh, tako da ja radim jako na tim interdisciplinarnim predstavama. Evo, pripremamo dramu o operi. Uh, I radila sam tu predstavu Lepterove pjesme koja je vodimo na Sri Lanku sad na festival. Prošli smo i u Koreju na festival koja spaja ples i operno pjevanje. Um, I malo je to ono stani pa pjevaj. Dobro, sad se malo tu pomakni pa opet pjevaj. A, a malo se zaboravilo to, to što mi pjevamo su nekakve riječi, da je to nekakva radnja, da, je to, da su tu emocije. Vrlo rijetko ćete vi vidjeti operne pjevače koji se recimo ljube na sceni. Ovak. Aha. A, volim te, bok, vidimo se nikad. Mislim, to je nažalost stereotip koji nažalost je utemeljen na istini. Ne kažem da nema kolega koji se trude i koji, ono, i naravno dajemo se najbolje od sebe, ali se, ja mislim, jako malo ulaže u glumački rad sa opernim pjevačima, što evo isto pokušavamo promijeniti, ali mislim da je tu prvo. A onda možemo imati tehnologije, mobitele, imati opere u avionskim halama kad rade u Njemačkoj, sve to super, ali ako ti nemaš pjevača koji može iznijeti to koji govori, a nego se više bavi sa sobom uh -huh. i svojim glasom, da li će uspjeti preživjeti predstavu, što je cijeli sistem ti to napravi, um, onda ne možemo dalje. Uh -huh. Kad smo kod tehnologije, za vrijeme pandemije imala si razno razna čitanja, Instagram live-ove znam da mi je gorila, mala scena, je gorila poslovno. Kako ti izvoditi čitanje, predstavu? Što god pred ekranom ono kad mm -hmm. ne osiš apsolutno nikakve emocije s druge strane ja samo niz srček srčekama pisem. Srčekam. <laughs> pa da, ta prva predstava koju smo strimali uh, live je bila jako čudna. Pogotovo jer je bila ta za bebe gdje nik ja nemam sad ću tu napraviti pauzu. Mm -hmm. Nego napraviš pauzu kad djeci treba pauza, odnosno kad vidiš da reagiraju da im za nešto treba duže, za nešto im treba kraće. Svaka publika je drugačija. I sad kako to snimiti da djete koje gleda doma da se u njegovom ritmu. I to mi je bilo jako, jako teško. Ali dobro, mene je cijelo vrijeme... To čitanja mi nije... To mi je bilo zabavno, mi je bilo. Mm -hmm. Pogotovo sam vidjela njihove komentare, ono kad vidjela sam uživo komentare, pa mi je to bilo super. Mm, tako da jesam imala neku vrstu interakcije ipak s njima. To mi je bilo lakše. A i čitanje priče malo drugčije. Ali predstave su bile izazovne, ali ja sam se samo mislila, ok, Buga... Radiš to, znaš zašto to radiš, znaš da to dijete i ta mama i taj, taj, taj tata i te bake i dede trebaju ono malo samo isključiti se od covida, od svega, od te drame u kojoj smo živjeli. Daj im pola sata, to je na tebi, napravi najbolje kaj znaš. Tako da sam ja cijelo vrijeme imala samo taj neki ono, samo tu, to razmišljanje. Aj dobro, mislim, kak sam snimala filmove, imam iskustvo s kamerom, nije mi bilo ono kao... Uh -huh kamera, nego mi je bilo ok, kao to je kamera i onda sam se pokušala od, od, prema njoj odnositi kao prema, odnosno razmišljati da je kroz taj objektiv druga osoba. Ali da je bilo teško, bilo je, mislim, kažem, jer ne znaš <laughs> kaj, kaj, sad ili imali smo ovu jednu predstavu gdje se inače publika okreće. Da ne gledaju, da ne vide Dada. kaj se desi na sceni. Sad kaj bumo s tim <laughs> onda kao reži to pa ono bilo je izazovno ali meni je uvijek samo bilo bolje išta nego ništa Kak bubu. da uh, svi bismo vjerojatno bili puno sretniji da taj ista djeca ti roditelji roditelj koji daju uh, svoj djeci ili telefon ili ono ode u sobu ili ne znam u dnevni boravak gleda televiziju kad bi zapravo takve je Takve priče gledali i slušali, to nam opet se vraćamo na ono s početka da je bitno što mi djeci dajemo. E, što bi ti poručila tim roditeljima koji jednostavno ne znam, nažalost, mislim, moram to spominjati, bilo je situacija koja su zapravo završile tragično baš zbog, te, zbog tih sadržaja koje su djeca gledala. Kod nas kuh, vani pa koja bi tvoja poruka bila za takve roditelje mislim ja koja nisam roditelj i uvijek se ne osvijel, ono uvijek sam kao kaj ja mogu reći mislim da. nekom ko ima djece ja nisam apsolutno nikako ok radim s djecom pa ajde um, ja mislim da je samo ja razumijem taj ono kao evo ti mobitel da, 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 da. se malo odmorim molim te i to naravno živimo u tehnološkom svijetu um, ne znam ja sam moja mama je tu uvijek imala jako stroge granice i i mislim da je samo ono što je teško, je reći ne. Mislim, mom dečku je bilo teško reći ne mom psu. Mislim, kad je moli ono, daj mi kod, ono, s onim očima, ona je rekao, kako ćeš ti jednog dana dijete tu reći ne? Ali ja, i ja to razumijem, samo mislim da, kažem, ne, ne mogu ja tu puno davati savjeta, samo uh, ono što je meni kao odrasloj osobi je teško reći ne znam, recimo, mom kumčetu ili nešto ne, uh -huh. ali pregrista jezik i ono, ta kontrola. Ja, meni je smiješno jer su moje mami uvijek komentirali, ja se sjećam kad sam bila mala pa je bilo po novinama. Ona svoje dijete kontrolira, ona svoje dijete maltretira, ona, ona je, to dijete je potlačeno. Sad napokon kad sam odrasla smijem to reći, odnosno mogu reći nisam bila potlačena, nisam, mislim naravno da sam kod bila ono, ubičuje. Ali danas sam zahvalna na toj kontroli. Danas sam zahvalna na granicama koje sam imala. Tako da mogu samo reći sve perspektive djeteta da kad odrastu će vam biti zahvalni za granice koje postavite danas. Evo, to je sve što mogu, mislim da na tu temu reći jer kao ne roditelj, mislim da nemam baš puno pravo komentirati više od toga. U, ali, to. uh, ali zato vjerujem da s punim pravom možeš uh, komentirati uh, samo svoje ili što je prethodnih nekoliko mjeseci, uh, u biti prethodnih mjesec dana, uh, bila tema brojnih medija, odnosno tvoja diagnoza ADHD-a. E, super mi je način na koji si, kako bih rekla, izletila s tim van. Ja imam ADHD. Mene nije sram, to je to. na tome se mora raditi, ja sad znam točno šta u životu trebam popraviti. I tako se, to je moje mišljenje, trebamo postavljati prema bilo kakvim mentalnim, da kažem, ne znam, reću sad preprekamo da mi se ne sveti krivo, ali e, zašto bi nekoga bila sramota imati bilo šta? Ono, Bože moj, dogodi se, ne znam, nesreća neka, ne daj Bože nikome, ali ono, to nije sramota to se jednostavno dogodi s tim se jel, ljudi rađaju um, kako si cijeli taj prvi dojam kad su ti se ljudi krenuli javljati jesi li znala super sam stvar napravila pa iskreno mene je jako šokiralo da je to tako jako odjeknulo. Okay. Ja, nisam, ja imam nekakvo ono već sad tri godine, četiri, ja na Facebooku pišem svašta i nemam problem dijeljenja svog života, jako sam aktivna i na Instagramu i mislim da je to, kao što sam rekla, da kao si javna osoba možeš očekivati da će ti komentirati odjeću. A, nekako od uvijek smatram da ako si javna osoba treba iskoristiti tu platformu za nešto Do. dobro i korisno. Okay. Ja, ja sam osoba koja je jako puno naučila na internetu koje je internet jako puno koristio i priče drugih ljudi su mene potaknule na promjenu, na sukobljavanje s nekim stvarima, na jako puno toga i veliku promjenu u životu. Tako da onda sam uvijek tog stava ako je meni neko pomogao, onda znam da moja priča može pomoći nekom drugom. A, nisam Kažem, zaista nisam išla za tim da će to biti sad... Buka ima ADHD. Ono, nisam stvarno, mislila sam kao ok, podijelit ću to sa svojim prijateljima, možda nekog potakne da ode na, kod, kod psihologa, super. I onda se desio bum. I 98% reakcija su užasno pozitivne. I jako, jako mi je drago da mi se jako puno ljudi javlja koji kažu meni je rekao doktor da to ne može se dijagnosticirati kod odraslih i hvala ti što si pokazala da može. Uh, hvala, jer nisam znao da ovo što živim ima ime. Mm -hmm. uh, ljudi me zovu za savjete, pa kak ti to? Ja kažem, ja ljudi ne znam, ja ono, nisam profesionalac, ali mogu im reći odite kod ono, tu polikliniku, ima sad ova grupa, pa podijelim neke tak, profile s kojih ja učim ili samo poslušam nekog ko se bori sa istom stvari. Um, i drago mi je da sam to napravila. I drago mi je jer nadam se... I hvala se, što si to napravila. Evo, <laughs> to, koji ti to želi reći, hvala ti. Eto, drago mi je zato što nadam se da će se podići svijest o ADHD-u. Navodno, to nisam provjerila informaciju. Čula sam da, nažalost, još uvijek lijekovi za ADHD ne idu preko HZSO-a. Nadam se da će se to promijeniti. Nadam se da će se više i doktora javne prakse osvijestiti o ADHD-u kod odraslih, osobito kod žena, što je ogroman problem na svjetskoj razini. To me isto potaknulo da progovorim. Um, I mislim, moja ADHD meni je, neke stvari mi je problem u životu i radi, ali mene, mislim, ne znam zašto bi me bilo sram i ja sam pričala već prije da idem na psihoterapiju jer je meni promijenila život i mislim da svakom može koristiti psihoterapija. Uh, a onda pogotovo ako otkrijete da vam mozak funkcionira na neki drugi način i ti kad cijeli život pokušavaš koristiti pla planere mm -hmm. i onda shvatiš da tvoj mozak ne može koristiti planere onak, <hup> hvala, ok, nisam glupa, ono, nisam nesposobna, nego moj mozak ne percipira, I to je to. I onda ti je onak, aha, oga, oh, <laughs> tako da, da, tako da, objasni ti se tvoj život. Um, tako da, drago mi je, stvarno mi je drago i drago mi je da sam potegla temu, onda imam, dobijem tako na TikToku, ja se šalim i na temu ADHD-a na TikToku, onda sam dobila, joj, super mi je kad se ljudi hvale svojim duševnim bolestima. Super, hvala ti na komentaru da ti mogu objasniti koja je razlika ja. i, i, kao da zakaj se hvalim sa DHD-om i tako dalje. Tako da to potriče rasprave i to mi je jako drago i mislim da je to jako važno. Tak da, Meni je to bio totalni no-brainer. Pa svakako, evo, kako ljudi idu u zubaru, idu, nemam pojma, doktor opće prakse, po meni je sasvim normalno otići <laughs> nekom psihologu. Da paču. mislim da ljudi, mi živimo u jako u brzom svijetu usporedbi sa recimo prije 50 godina, 80 godina. Stres, razina stresa je puno veća. Postoje psiholozi s razlogom, uh -huh. postoje terapeuti s razlogom koji te mogu samo naučiti tehnike. Samo ono, ja kad sam išla na kognitivno bihveralnu terapiju, u jednoj sesiji kad je meni moja terapeutkinja nacrtala kao gle mozak ti funkcionira ovako, prvo ide ovo, pa ide ovo, pa ide ona. Znači kad želiš spriječiti to, moraš samo ono, sama sebi napraviti to. To je to! Aha, okej, okay, super! Da, sam da, mislim, od ono najmanjih stvari do onak sljedeći put kad se naživciraš prema nekome, ne si zdelat nego reci svaki put kad ti napraviš to i to, meni je to i to, pa bi sljedeći put bilo lijepo da ti to i to. Ja to isprobam i nema konflikta, nema svađanja, ne, riješena situacija, wow! A to nas niko ne uči, niko te mm -hmm. ne uči u školi kako razriješiti konflikt, kako se nositi sa stresom, kako se nositi kad se osjećaš manje vrijedan, kako se nositi sa porazom kojeg svi doživimo u životu. Kako se nositi s tim da si postao roditelj. Mislim što ja ono, vidim sa svoje prijateljice koje je onak, ja se razmišljam, to biti roditelj to je onak svaka čast svakom ko je roditelj, staratelj jer je to ja ne znam, evo mislim svaka čast. Ali ti niko nikad ne spomene, ono, ja sad od svojih prijateljica čujem neke stvari koje nisam znala da uključ, mislim, uključuje roditeljstvo, jer to niko ne priča o tome. U redu je da ti je teško, u bilo koje situacije je u redu da ti je teško i postoje ljudi koji ti mogu pomoći da ti bude manje teško. Zašto je to problem? Tako da je to meni ono kao, jer je meni ta terapija toliko pomogla da sam svima, idi na terapiju, idi na terapiju, kao, pomo ne, nećete ne slušati, idi terapija, kao, to je to, gotovo. Ali, ovoga, ta, tako da mi je bilo važno govoriti o tome, u nadi da će bar jednu osobu potaknuti, ono, idem provjeriti šta mi je, da li depresija, da li anksioznost, da li je ADHD, da li sam jednostavno u stresnom razdoblju u životu i trebam pomoć. Da je ok tražit pomoć. Apsolutno se slažem. Ok, tražiti pomoć. Nadam se da će ovaj naš razgovor i barem jednu osobu koja bude gledala, odnosno slušala ovaj podcast, potaknuti M na odlasak u kazalište, M na odlasak <laughs> psihoterapeutu, psihologu ili kome god je treba. Bugo, hvala puno što si nam došla. Pratimo i dalje malu scenu hvala. i želimo ti puno uspjeha u narednim svim predstavama. i sad ove godine. Hvala i sretno s podcastom. <laughs> Dragi gledatelji i slušatelji, hvala vam što ste bili uz nas u još jednom epizodi podcasta Beli Zagreb gradi. Radite Bogu i kazali ste mala scena na svim društvenim mrežama i vidimo se i slušamo sljedeći put. Servus dragi, Zagreb moj!